Za crtanje bilo koje simulacijske sheme za Simulink ili bilo koji drugi paket, pogodno je izraziti najvišu derivaciju koju imate u diferencijalnoj jednadžbi. Pokazat ćemo odmah kako to izgleda na ovom primjeru. Pokrenemo Simulink. Sada ćemo unutar Simulinka otvoriti novi model i napraviti kompletnu shemu od početka do kraja. Napravit ćemo konfiguraciju osnovnih postavki. Dakle, odemo na novi model. I paralelno ćemo gledati, pratiti ovu diferencijalnu jednadžbu koju tu imamo. Pa ćemo to malo razdvojiti da se bolje vidi. Da imamo s ove strane. Dakle, ovo nije ta diferencijalna jednadžba koju smo originalno imali, nego smo ju priredili na ovom mjestu. Dakle, ovu diferencijalnu jednadžbu ćemo pokušati implementirati u MATLAB. Dakle, krene se, kad imamo izraženu najvišu derivaciju, sa serijski vezanim integratorima. Integratori se nalaze pod paletom Continuous unutar Simulinka. Nama je ovaj sustav drugog reda, pa ćemo dva integratora međusobno kopirati, povezati ih, malo razmjestiti i ajmo vidjeti što imamo za sad. Dakle, krenuli smo od druge derivacije i reći ćemo da nam je to ovaj tu signal. Nakon što se jednom integrira druga derivacija, ja ću označiti ovako D2 u C. Ovdje će onda biti kad se jednom integrira D u C, dakle prva derivacija, i konačno onda na ovoj liniji će biti u C. I sad gledamo čemu je taj signal jednak. Dakle, D druga derivacija u C. S ove tu strane vidimo da je to 1 kroz LC puta nekakva suma ili razlika, neka tri elementa. Dakle, imamo 1 kroz LC, pa ćemo dodati blok koji se zove gain. Spojit ćemo ga ovdje i unutra ćemo upisati vrijednost 1 kroz, i sad ovdje ću staviti zarada, L puta C. Drugi način je da sam, mogao sam ga napisati kao 1 kroz L kroz C. Ovo mi je vrlo često zbunjujuće, neki rade greške pa pišu i ovo, misleći da će MATLAB znati ovo posložiti u glavi, međutim, 1 kroz L će se najprije izvršiti, pa će se ta vrijednost pomnožiti sa C, čime bi dobili krivi rezultat. Dakle, zato mora biti ovdje ili dijeljenje, ili trebate ovdje staviti zagrade. Ovaj način sa zagradama je najjednostavniji za pratiti, najsigurniji ste na taj način. Blok proširimo da se vidi što je unutra. Nije nužno, ali je lakše pratiti na schemi što imamo. Dakle, 1 kroz LC množi nekakvu sumu. Dakle, ta suma se sastoji od tri elementa, pa ćemo na schemu dodati ovaj met operations, dakle blok koji se zove sum ili sumator. Konfiguraciju bloka, dakle, možemo staviti da bude rectangular, dakle pravokutni oblik, može biti kružni oblik. Imamo 1 plus i 2 minusa, pa recimo da ću ja staviti, ajmo ići na ipak kružni oblik. Ova tu vertikalna linija označava da će prvo mjesto koje bi bilo inače ovdje gore
da će biti prazno pa će se krenuti od ove iduće, od idućeg plusa koji tu vidite, pa će se ovi preostali ovdje raspodijeliti. Možete vidjeti klikom na apply taj efekt. Možete malo povećati taj sumator. Sve skupa još pomaknuti malo desno. Prema tome, 1 kroz LC puta ona cijela uglata zagrada. I sad slažemo komponente unutar te uglate zagrade. Dakle, s plusom ide u od T, to je ulazna veličina. I zadano je u zadatku da će to biti 10 puta S od T. Dakle, skokovita funkcija, iznos skoka je 10. Blok koji koristimo za takvu funkciju je step. Dakle, njega dovučemo na schemu, odmah ga možemo i konfigurirati. Preporuča se da kad god neki blok ubacite u schemu, da ga odmah iskonfigurirate pravilno. Dakle, S od T, funkcija skok je u trenutku 0, pa step time morate postaviti na 0. Početna vrijednost je 0, konačna vrijednost 10. Ovaj sample time ostavite uvijek na 0, najčešće nema nikakve potrebe da se taj parametar ikad mijenja. Prema tome, ovdje možemo i promijeniti ime bloka, to je u od T. Onda dalje, vratimo se na naš izraz, 1 minus RC puta DUC po DT. DUC po DT imamo na ovom mjestu, dakle ovo je bila druga derivacija, jednom integrirano postaje prva. I tu jednostavno dodat ćemo još jedan gain, ja ću recimo kopirati ovaj ovdje. Sa Ctrl R dva put ga zarotiram, spojim ulaz na ovaj način, upišem odmah konstantu, dakle R puta C puta derivacija ide s minusom na ovaj sumator. Dakle, R puta C i spojim ga s minusom na ovaj ulaz i treći s minusom je samo UC, dakle njega onda direktno dovedemo na ovaj sumator. Time je ova schema, odnosno diferencijalna jednadžba zapravo gotova. Ostaje još podesiti, dakle ove parametre koje imamo, parametre RLC. S obzirom da sam ovdje upisivao te parametre kao nekakve varijable, onda ih moram negdje i definirati. Za početak ću ih definirati u ovom command window. Dakle, R je jednak 25 ohma, L je jednak 20 milihenrija, dakle 20e-3, to znači 20 puta 10 minus 3, i C je 50 mikrofara, dakle 50e-6, odnosno 50 puta 10 na minus 6. Ono što u schemi treba podesiti je, dakle, nekakav osciloskop da vidimo odziv ovakvog sustava. Sad ću ovo malo još pomaknuti jer nam više ona diferencijalna jednadžba ne treba. Pa ćemo iz SINGSA dovući jedan osciloskop. Taj osciloskop ćemo nazvati recimo UC. I drugi osciloskop koji bi nam trebao je onaj koji će pokazivati struju u strujnom krugu. Ovo ću sad vratiti natrag. Dakle, struja u strujnom krugu je jednaka C puta DUC po DT. Dakle, to vidimo iz ove jednadžbe. I to znači da bi došli do struje, da ovaj DUC po DT jednostavno još moramo pomnožiti sa C. Pa opet uzmemo jedan gain blok, u njega upišemo vrijednost samo C. Dakle,
c puta du c pod t bi trebao dati podatak o struji. I ovdje upišemo i t i ovdje dole. Isto možemo staviti u c od t. Vrijeme simulacije i podatak koji će odrediti glatkoću odziva. Dakle, namješta se u model configuration unutar simulation izbornika. I proračunato je, dakle u pripremnom dijelu vježbe, da vrijeme simulacije treba biti 20 milisekundi. To je nekako okvirna vrijednost, ona se još malo može modificirati kad vidite točno kako će odziv izgledat. I max step size, dakle da bi dobili otprilike 10.000 točaka ili najmanje 10.000 točaka po ovoj simulaciji, što bi osiguralo glatki odziv, jednostavno vrijeme simulacije podijelite sa tim brojem točaka. Ja ću sad umjesto ovih 0,02 staviti tu varijablu, jer ćemo poslije mijenjati vrlo vjerojatno to vrijeme simulacije, pa će biti jednostavnije ako ga možemo promijeniti samo na jednom mjestu. Pa ćemo ovdje napisati tsim kroz 10.000 ili kroz 1.4, to je malo lakše začitati ako imate puno nula, naviknite se na ovaj eksponencijalni zapis odmah. I za sad to su te dvije postavke koje za početak je sasvim dovoljno namjestiti. Ove ostale stvari u konfiguraciji ćemo, kako bude vrijeme odmicalo, objašnjavati korak po korak, ali neće nam trebati bitno više od ova dva podatka i eventualno izbora koraka, odnosno metode integracije, ali kažem nešto više o tome kasnije. Time smo podesili, znači nacrtali simulacijsku schemu, vidjeli postupak kako se crta simulacijska schema, još ostaje ovaj tsim ubaciti kao varijablu također u radni prostor, provjeriti još jedanput da li je nešto bilo u prvom zadatku zadano za napraviti. Nije, dakle, parametre smo sve unijeli, konfigurirali i time ćemo završiti onda s prvim dijelom ovog našeg videozapisa.